Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite Dnevnik Osječke televizije iz kojega izdvajamo. Umjesto da šire proizvodnju, voćari vade nasade. Negativan trend trebao bi promijeniti regionalni distribucijski centar za voće i povrće. Osječani i Slovenci razmijenili iskustva o obnovljivim izvorima energije. Brdo kraj Kranja kao energetski samoodrživo mjesto, Osijek s bioplinskim postrojenjem. Iako prijateljstvo dvaju gradova seže u 60. godine prošlog stoljeća, danas zabilježen prvi službeni posjet predstavnika Kranja Osijeku. Uz najavljenu izgradnju sustava navodnjavanja, posrnuloj bi poljoprivredi u oporavku svakako trebao pomoći regionalni distribucijski centar za voće i povrće, barem kada su u pitanju te grane poljoprivrede. Očekivanja proizvođača su velika jer znaju što će im centar osigurati s obzirom da su i sami inicijatori. 4825 hektara površina je Osječko-baranjske županije na koje se nalaze voćnjaci. Iako imamo potencijala da se voće uzgaje na 10.000 hektara, situacija je takva da se posljednjih godina počelo vaditi nasade, umjesto da se proizvodnja širi. Problem je u nedostatku prostora za skladištenje i čuvanje voća u adekvatnim uvjetima tijekom čitave godine. Sektor voća i povrća je bio najkonkurentniji u hrvatskoj poljoprivrednoj proizvodnji kad gledamo u smislu konkurentnosti cijena i mogućnosti plasmana na tržištu, ali zbog anomalija na tržištu prodaje mi nismo došli do izražaja svi proizvođači voća i jabuka i krušaka i svi od jagoda i svih voćnih vrsta, jer jednostavno nije sustav postavljen tako da bi mogli proizvođači tržište opskrbljivati svojim voćem, svježim voćem i povrćem na način kako to rade i proizvođači u ostalim dijelu Europe. Rješenje tog problema zasigurno je izgradnja regionalnog distribucijskog centra za voće i povrće. On je strašna odskočna daska za jedan razvoj koji je čak, ja osobno trenutno znam i govorim ljudima, ni ne slutite koliko nam on može učiniti i pomoći u jednom novom razvoju. Imamo agroklimatske uvjete i površina, imamo za da naša županija ima 10.000 hektara, hektara pod voćnjacima. Ako uzmete da je svaki hektar nosi do 4 do 5 radnih mjesta, sad izračunajte koliko je to novih radnih mjesta. Osim toga, automatski diže poziciju proizvođača za pregovore s otkupljivačima koji su im do sada diktirali cijenu bez mogućnosti za bilo kakav dogovor. Vi ste bili u mogućnosti samo da nekom predate, kako smo mi to rekli, predamo robu, ne ni prodamo, već predamo robu nekakvom otkupljivaču koji je određivao i uvjete i kriterije sve. To nije normalna situacija i mi u takvoj situaciji ništa nismo zarađivali. Znači, mi smo ove godine za kunu i pa smo dobivali ponude za prodaju našeg jabuka, a proizvodna cijena naših jabuka je ispod kunu 80 i nemoguće jabuku proizvesti. U konačnici profitirat će i potrošači jer će dobiti kvalitetniji proizvod od onog uvezenog kojeg trenutno kupuju. Umjesto onih preko 300 milijuna dolara uvoza voća i povrća u Hrvatskoj, mi bi to mogli svesti na neki 100, jer moramo nešto uvoziti, mi ne možemo sve uvoziti, ne treba nešto proizvoditi što više nismo konkurentni. Ali otvara se mogućnost možda izvoza 100 milijuna dolara tih nekih proizvoda na tržištima gdje smo mi konkurentniji. Imamo i strašne dobre primjere, evo i u Slavoniji, ovdje imamo voćare koji su se uspjeli zaokružiti, koji su veći pa imaju svoje kapacitete za skladištenje. Bez problema svoju jabuku prodaju u Londonu, bez problema prodaju u Skandinaviji. A sve će to omogućiti spomenuti regionalni distribucijski centar za voće i povrće za izradu čije projektne dokumentacije je osigurano nešto više od 2 milijuna kuna, a 85% biće sufinancirano iz projekta Slavonija, Baranja i Srijem. U postupku je izrada projektno-tehničke dokumentacije, ugovor je potpisan bio krajem prošle godine, ali evo sad smo osigurali i europska sredstva za samu projektno-tehničku dokumentaciju. Kako smo rekli, to je isto projekt velike vrijednosti, znači on je preko 50 milijuna kuna u prvoj fazi. Sredstva za projektiranje su oko 2 milijuna kuna. Tako da evo i tu smo uspjeli osigurati europska sredstva kako ne bismo trošili do kraja županijske resurse. Obuhvatit će ne samo hladnjače, šokere, šokere te tunele za brzo hlađenje, bubičastog voća, za duboko hlađenje, za dugo hlađenje. Hlađenje koje se po najnovijim tehnologijama može sada ili na neki način u stotinu načina koristiti, sve će to obuhvatiti u tom regionalnom distribucijskom centru za voće i povrće, ali i sortirnicu, pakirnicu i sušaru. Znači sve ono što može da biti potpora onome ko proizvodi kroz plastenike, staklenike, voćnjake, na bilo koji način, i potrebno je zadržati taj proizvod da bi taj proizvod postao konkurentan na tržištu. Dugoročni je plan da se ne stane samo na ovom jednom centru namijenjenom istoku Hrvatske. Naime, projekt će biti preslikan i u idućih godinu dvije dana bit će otvoren javni poziv za izgradnju tih centara diljem Hrvatske.
U sklopu Dana Slovenije u Slavoniji na Fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija održana je konferencija pod nazivom Zelena energija, iskustva Slovenije i Hrvatske. Cilj je naravno bila razmjena iskustava o iskorištavanju obnovljivih izvora energije, a kao ogledni primjeri poslužili su brdo kraj Kranja, ali i grad Osijek, koji bi u ne tako dalekoj budućnosti trebao dobiti veliko bioplinsko postrojenje. Zelena energija sve više kuca na vrata, ne samo zbog obnovljivosti i ekološke prihvatljivosti, već i isplativosti, ali i mogućnosti za implementaciju takozvane kružne ekonomije, barem kada su u pitanju bioplinska postrojenja. Jedno takvo moglo bi u ne tako dalekoj budućnosti osvanuti i u gradu Osijeku. Mi smo u fazi realizacije projekta pri Znanstvenom centru obnovljivih izvora energije, gdje bi se gradilo bioplinsko postrojenje od 680 kW u prvoj fazi, a drugoj fazi 1,4 MW. Koliko smo daleko od toga? Pa čekamo rezultate Europske unije, nažalost to predugo traje, čekamo već preko 16 mjeseci, ali smo prošli, znači, prvi krug, ušli smo 36 prioritetnih projekata, tako da, znači, nadamo se pozitivnom rezultatu. U tom bioplinskom postrojenju proizvodila bi se energija kojom bi se napajalo kompletno Osječko sveučilište, kao i sve osječke osnovne škole i vrtići, a sirovina bi se prikupljala, između ostalog, upravo na tim lokacijama. Kuhinski otpad iz studentskog centra, bolnice, kliničke bolnice, zatim organski razni otpadi i dio bi, znači, koristili sa vlastitih površina, to je sa površina koje nam je dao grad na gospodarenje. Imamo 140 hektara zemlje vlasništvo grada gdje bi, znači, bez problema mogli osigurati i ostale sirovine. Ali prvenstveno nam je fokus na organski otpad. Bioplinsko postrojenje bio bi samo dijelić te održive priče koju grad Osijek pokušava implementirati unazad 12 godina. Prvo radimo na projektima povećanja energetske učinkovitosti i sustavnog gospodarenja energijom, koja rezultira u biti smanjenjem potrošnje energije, a tek sekundarno, znači u drugom koraku, realiziramo projekte obnovljivih izvora energije koji su usmjereni prema tome da se pokriju preostali troškovi, odnosno nedostatna energija. I susjedi se sve više okreću obnovljivim izvorima energije. U Sloveniji tako već postoji u potpunosti samodostatno selo, a slični su planovi i za brdo kraj Kranja. I to u drugoj polovici 2021. godine, kada će Slovenija preuzeti predsjedanje Europskom unijom. Biće to energija samo na hidro, na vodnoj i na sunčanoj osnovi. Mi ćemo u samom brdu raditi malu hidroelektranu. Isto tako, naša ideja, već smo to prikazali vladi, da bi cijeli prijevoz, sva infrastruktura bila na osnovi električkih automobila i električkih autobusa. Zelena energija je definitivno energija budućnosti, jer fosilna goriva su ionako na debeloj rezervi, pa se mlade ljude već sada priprema za ono što ih očekuje sutra. Između ostaloga, znate da razvijamo i studijski program automobilsko računarstvo i komunikacije, koji se dobrim dijelom temelji i na obnovljivim izvorima energije, što je također jedan od važnih elemenata zaštite okoliša, i upravo i sve europske inicijative idu u tom smjeru, a Hrvatska mislim da drži korak s Europom. O zelenoj energiji raspravljalo se ovog poslijepodneva na Osječkom feritu, na konferenciji organizirano u sklopu Dana Slovenije u Slavoniji. Gradonačelnik grada Kranja Matija Žrakovec, koji u Osijeku boravi u povodu Dana Slovenije u Slavoniji, susreo se i sa zamjenicom osječkog gradonačelnika Žanom Gamoš. Iako prijateljstvo dvaju gradova seže u 60. godine prošlog stoljeća, bio je ovo prvi službeni posjet predstavnika Kranja Osijeku. Uz činjenicu da se mogu pohvaliti energetski samoodrživim mjestom u neposrednoj blizini Kranja, zbog čega im u posjet dolazi i finsko izaslanstvo, Kranj ima velike planove i kada je u pitanju kultura. Kranj će se kandidirati za Europsku prestolnicu kulture 2025. I pošto je Kranj multikulturna zajednica u Sloveniji, kod nas već planiramo kako ćemo uključiti sve one gradove s kim smo surađivali u prošlosti u ovu kandidaturu i predstavljanje njihove kulture.
Veze s Osijekom od 60. godina prošloga stoljeća, kada je uspostavljeno prijateljstvo dvaju gradova, do danas nisu održavane. No sada bi se to trebalo promijeniti. Danas smo prilikom našeg prvog posjeta već dogovorili buduće korake. Oni će naravno, kao što to uvijek i biva, biti prije svega na području kulture. Kultura je ta koja prva otvara sva vrata, a nakon toga naravno nastaviti i na području turizma i sporta. Kranj i Osijek čak i slave rođendane u isto vrijeme. Osijek 2. a Kranj 3. prosinca. A ovih dana Osječani imaju prilike saznati i naučiti više o Sloveniji kroz manifestaciju Dani Slovenije u Slavoniji. Koristim i ovu priliku naše Osječanke i Osječane pozvati da pogledaju, obiđu, poslušaju sve ono što će se ovih dana događati u našem gradu, a čime ćemo naučiti, vjerujem, nešto novo o našim susjedima, o Sloveniji. Zaživi li inicijativa HNS-a koju su svesrdno podržali građani u Retvali, Strossmayerova ulica trebala bi postati avenija. Naime, prijedlog je da se tramvajsku prugu izmjesti na vanjske kolničke trake, čime bi se osigurao prostor za zeleni pojas između prometnice i zgrada. Ujedno bi došlo i do manjeg usporavanja prometa, što bi podiglo razinu sigurnosti, smatraju HNS-u. Zaživi li do kraja inicijativa Retvalačkog HNS-a, Osijek bi trebao dobiti još jednu aveniju uz Cesijsku ljepoticu. Naime, činjenicu da GPP svakako priprema veliki projekt izmjene tramvajske infrastrukture na Strossmayerovoj ulici, Retvalčani bi iskoristili kako bi napravili zeleni pojas između zgrada i prometnice. Oni inzistiraju na tome da se tramvajska pruga odmakne od zgrada, odnosno da se tramvajska pruga prebaci u 1. i 4. kolnik ceste. Na taj način dobilo bi se prostora za zeleni pojas poput naše Europske avenije kod suda, kod gradske knjižnice, i Strossmayer bi poprimila sasvim drugačiji izgled, humani, urbanistički. Dobilo bi se prostora i za parkirna mjesta. Podrška građana ogleda se i u prikupljenih 300 potpisa, što samih Retvalčana, što i Višnjovčana i Josipovčana koji svakodnevno prometuju Strossmayerovom. Trenutno je u fazi izrada idejnog projekta i potom ishođenje lokacijske dozvole za rekonstrukciju, znači kompletno tramvajske pruge i tog dijela Strossmayera, počevši već od Rokove ulice pa skroz tamo do trgovačkih centara prije Višnjevca. Smatraju da će usporavanje prometa biti neznatno, ali ipak dovoljno da se podigne razina sigurnosti. Naime, tramvajska stajališta bila bi u ugibalištima, što bi osiguralo da tramvaj ne stoji na prometnici. Osim ovoga, kvalitetu života HNS-ovci planiraju podići i zahvaljujući novom projektu kojega pripremaju, a koji se ne odnosi samo na Retvalu. Riječ je o energetskoj obnovi obiteljskih kuća. Ovo je nešto što bi se probalo u sljedećoj financijskoj omotnici i nešto što bi se ja također zalagao da se proba osigurati sredstva, a već ako ne možemo dobiti europska sredstva za obnovu obiteljske kuće, onda to moramo naći iz nacionalne komponente, odnosno iz nacionalnih sredstava, i to će biti jedno od zadataka Ministarstva graditeljstva koju ćemo mi i lobirati prema ministarstvu da se omogući, a to onda pitanje ne samo građana Retvale, naravno znamo da Retvala ima skoro pa najviše obiteljske kuće, nego i cijelog Osijeka, a i naravno cijele Hrvatske. Čura je zaključio kako je to primjer onoga kako se treba raditi, osmišljavati projekte korisne za lokalnu zajednicu, ali na razini čitave Hrvatske, jer na taj način lakše će se osigurati i sredstva za realizaciju. Stranka Aktivni nezavisni umirovljenici sutra održava tribinu u sklopu izbora za parlament Europske unije. Tom prigodom sudjelovat će 6 osječkih kandidata, a cilj je odgovoriti osječkim umirovljenicima na sva postavljena pitanja. Predsjednik ANU-a Drago Šerić napominje kako ovo nije politička tribina namijenjena za prepucavanje, već tribina za sve građane koji žele glasovati, a nisu sigurni koga odabrati. Stjepan Ribić, Biljana Borzan, Stjepan Čuraj, Damir Jurić, Nikolina Budimir i Davor Brmeš, 6 su osječkih kandidata koji se nalaze na kandidacijskoj listi za Europski parlament, a koji će sutra sudjelovati na tribini koju organizira stranka Aktivni nezavisni umirovljenici. Naši članovi, kojih ima jako puno, vrlo često dolaze ovdje u naše prostore, jer smo cijeli tjedan ovdje dežurni, sa pitanjima da li da uopće idu na izbore, šta će postići s tim, da li će nešto dobiti umirovljenici, bilo u stranci, bilo u gradu itd. I mi smo došli na jednu, ja bih rekao, neobičnu ideju i mislim da smo jedinstveni u državi za sada s ovim što mi želimo napraviti. Ta jedinstvena tribina neće biti na ikoji način namijenjena za politička prepucavanja, kažu i stranke. Organiziramo tribinu na kojoj će se ti 6 Osječana
naših sugrađana predstaviti i kao osobe i što oni, ako budu izabrani u Europarlament, što oni mogu izboriti se za građane Republike Hrvatske, odnosno pogotovo sa naglaskom na građane treće životne dobi, znači određenu populaciju koju naša stranka kao aktivni nezavisni umirovljenici zastupa. Stranka broji oko 1500 članova koji nisu sigurni za koga glasati, a zanimaju ih pitanja koja stalno postavljaju, a koja nisu riješena. Njih interesira šta je sa ugradnjom liftova višekatne objekte, šta je sa uređajima elektroničkim i električnim, sa njihovim vijekom trajanjima, rezervnim dijelovima itd. Njih interesira povlačenje sredstava za dnevne boravke za proširenje staračkih domova, njih interesira pitanje mirovina, njih interesira jednaka kvaliteta hrane za sve zemlje Europske unije. Znači, to su stvari, ima još niz stvari o kojima mi želimo razgovarati na toj tribini. Želja je aktivnih nezavisnih umirovljenika animirati treću životnu dob i članove da izađu na izbore i sudjeluju u njima, a ujedno i ravnopravno razgovarati o problemima i potencijalnim rješenjima. Ova tribina pokazuje da umirovljenici ne žele biti pasivni, već sudjelovati u promjeni. Imamo tu dva gledišta. Jedno je gledište da mlade ne interesira uopće, a da interesira starije, a s druge strane gleda se vrijeme. Pa se kaže, ako bude lijepo vrijeme, izaću umirovljenici, ali neće mladi nikako, ako bude lošije, izaći i manje. Jel? Međutim, ja moram biti iskren, mi ovdje, znači, svi 5 dana u tjednu radimo aktivno i ne samo naši članovi, nego kogod prođe. Vidite kako ovdje je pošta, ovdje, kao što ste rekli, ima sadržaj, tu najviše kada je loše vrijeme se kreću umirovljenici. I oni dolaze ovdje i pitaju. Tribina će se održati sutra u 18 sati u Gradskoj četvrti Gornji grad, Trg Lava Mirskog 1. Promovirajući sportske igre mladih, Školski športski savez grada Osijeka organizirao je sportsko-zabavnu manifestaciju Turneja radosti. Osnovnoškolci od 1. do 4. razreda natjecali su se u graničaru i atletici, a sudjelovalo je 8 ekipa. Ovakva manifestacija, kažu organizatori, ima za cilj približiti djeci sport i rekreaciju, a u isto vrijeme omogućiti inkluziju dječaka i djevojčica. Da je važno započeti bavljenje sportom u što ranijoj dobi zna osnovnoškolka Nina. Ona je danas sudjelovala u manifestaciji Turneja radosti gdje se natjecala u graničaru sa svojim vršnjacima, a bez problema je odgovorila zašto se inače bavi sportom. Zato što su sportovi zdravi za život i tako da se, puno možeš se baviti s njima, zdravi su za život. Jesi li najbolja u tjelesno? Ne baš, ima malo boljih od mene, ali je okej. Okay. Dobra si u graničaru. Ali... Turneja radosti manifestacija je u sklopu sportskih igara mladih kako bi se promovirao sport za mlade i bavljenje sportom. Natječu nam se danas djeca od 1. do 4. razreda osnovne škola, a već su u svojim školama razigrali kvalifikacijske turnire, tako da danas zapravo imamo, ajmo reći, finalnih 8 ekipa koje se bore za plasman na državnu završnicu. Državna završnica u Savudriji donosi naravno i međunarodno natjecanje. Pobjednici državne završnice plasirat će se na našu međunarodnu završnicu koja se svake godine sad već tradicionalno održava u Splitu krajem kolovoza. Naime, sportske igre mladih održavaju se i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, tako da na našoj međunarodnoj završnici okupljaju se pobjedničke ekipe iz tih zemalja. Na turneji radosti u gradskom vrtu sudjelovala je i policija Osječko-baranjske županije. Zajedno sa Ministarstvom unutarnjih poslova već prošle godine započeli smo edukativne aktivnosti koje su ove godine usmjerene prema sigurnom ponašanju u prometu. Uz to, svakako smo svjesni važnosti naše platforme. U 23 godine postojanja Plazma sportskih igara mladih okupili smo više od 1.500.000 djece i mladih i svjesni smo da ne želimo samo propagirati sport i sportski način života, već i ostale sfere održivog razvoja. Tako da na svim našim događanjima imamo i naše reciklažne kornere i propagiramo važnost i edukaciju o zaštiti okoliša. Svjesni smo, kažu organizatori, koliko se mladež danas mijenja i koliko se vremena provede ispred ekrana. Cilj im je to malo smanjiti. Želja nam je da kroz našu platformu im približimo sport, sportski način života, približimo ih sa važnosti kretanja, tako da i sve naše sportske discipline usmjerene su zapravo na široki raspon djece. Nije bitno da već imaju nekako predznanje o sportu, da se već bave sportom, tako da i današnji graničar i atletika su zapravo odlične platforme jer nam omogućuju inkluziju dječaci, djevojčice.
dok gradonačelnica Žana Gamoš naglašava kako grad Osijek dio svoje pažnje usmjerava na sport i mlade. Grad Osijek godišnje oko pola milijuna kuna izdvaja upravo za sportsku rekreaciju djece i mladih. Ljubav prema sportu osobina je koju kod djece treba njegovati i razvijati, a ovakve zabavno-sportske manifestacije način su da se to i ostvari. Hrvatski veslački četverac bez kormilara koji sačinjavaju osječki blizanci Anton i Patrik Lončarić te Tomislav Šajn iz Zagreba i Ivan Piton iz Pule ostvario je lijep uspjeh osvajanjem četvrtog mjesta na prvom ovosezonskom svjetskom kupu u bugarskom Plovdivu. Bio ovo tak treći međunarodni natjecateljski izazov za nedavno složen nov hrvatski četverac bez kormilara, pa je četvrto mjesto vrlo dobra naznaka pred nastavak sezone u kojoj će pokušati ostvariti čak i plasmana Olimpijske igre 2020. godine u Tokiju. Nakon svjetskog kupa u Plovdivu, hrvatski veslač reprezentativci nastavljaju s pojačanim treninzima, a sljedeći natjecateljski izazov bit će im od 31. svibnja do 2. lipnja na Europskom prvenstvu u švicarskom Lucernu. I sutra ostaje oblačno vrijeme, mjestimice uz kišu koja može biti i obilnija. U kopnenim će predjelima puhati umjeren, u prvom dijelu dana jak, na udare i olujan sjeverni i sjeveroistočni, na krajnjem istoku sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kreće će se od 2 do 8 celzijevih, najviše dnevne bit će od 6 do 10 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Dnevnika. Hvala vam na gledanju i doviđenja.